Sve je spremno za početak izgradnje buduće ACI Marine Rijeka. Za ovaj najveći nautički projekt u povijesti Republike Hrvatske dobivena je građevinska dozvola. Građevinska dozvola je tu, treba samo ići uzeti u Zagreb. Smo spremni za početak radova na realizaciji velikog kapitalnog projekta u samom gradu Rijeci, a to je realizacija i izgradnja buduće ACI Marine Rijeka, koja će otvoriti rijeku moru, izmijenit će vizuru same rijeke i sa morske strane i sa kopnene strane, otvorit će nova radna mjesta, nekih 130 samih direktno uključenih u rad buduće ACI Marine Rijeka, a sa svim popratnim sadržajima i puno više. Za ovaj projekt prošle godine ishodovana lokacijska dozvola i potpisan ugovor o koncesiji na 30 godina sa resornim ministarstvom, a koje obuhvaća 105.000 kvadratnih metara akvatorija i teritorija. Sam projekt je podijeljen u dvije etape. Prva etapa, za nju je ishođena građevinska dozvola, a druga etapa, koju vidite ova skladišta tu 40 i 41, u tijeku izrada programskog rješenja, koje bi bilo sukladno konzervatorskim smjernicama zbog toga što je sama skladišta su preventivno zaštićeno kulturno dobro i na neki način pod nadzorom konzervatorskog odjela u Rijeci. U tijeku je odabir potencijalnog ponuditelja prije samog početka radova. Jedna od pripremnih radnji je i demontaža dvije dizalice koje su tijekom nevremena prošle godine pretrpjele značajna oštećenja te predstavljaju potencijalnu ugrozu za sigurnost građana i imovine. Ova treća koja je na Sušačkom lukobranu ostaje, ona će se rekonstruirati tako da bude na ponos diku u gradu Rijeci. Kao i ove dvije ostale dizalice koje su na Senjskom pristaništu. Dvije dizalice predviđene za uklanjanje proizvedene su u 3. maju 1957. godine i još do prije nekoliko godina služile su za utovar drva i starog željeza. One su havarirane do te točke da je obnova nemoguća, jer samim time 50-60 godina je napravilo svoje. Korozija je napravila svoje, a u tom nevremenu i u havariji njihovoj polomili su se svi kotači, odnosno njihove noge. Zahtjevan posao demontaže, koja će trajati 10 dana, odradit će radnici Metisa, kojima ovaj posao nije prvi takve vrste, odnosno već su demontirali većinu lučkih dizalica, koje su zbog svoje dotrajalosti bile za otpad. Jedna od prvih faza je ovo što sada vidite iza mene. Mi moramo sada, barem na jednoj, sve noge rekonstruirati, odnosno učvrstiti da prilikom demontaže, koje će se vršiti sa posebnim sa dodatnim autodizalicama, ne bi došlo do neželjenih pomaka i ne daj Bog nekakve havarije. Dizalica će se micati u segmentima od vrha prema dna. Kasnije će se na podu sa našim autogenim rezačima, koji će biti skupa sa kooperantima 10, odnosno kasirat će se u transportne mjere, dalje će se prevesti do našeg skladišta na Kukuljanovo, gdje će još nekim predobradama se krcati u vagone, kamione, ide dalje kao sekundarna sirovina u evropske ljevaonice. Već desetljećima zatvoreno lučko područje izgradnjom ACI Marine s 230 vezova dobit će niz sadržaja od raznovrsne ugostiteljske i trgovačke ponude, sportskih i drugih aktivnosti za Riječane i njihove goste. Projekt kojim Rijeka postaje značajno nautičko središte bit će gotov do konca 2026. godine.